Bandićeva udovica. Ostaću bez svega. Režije su mi 6.000 kuna, a Milanova mirovina 6.800 kuna. Od čega ću živjeti? Ljudi, pokrenimo se. Ustajte vi, zemaljsko roblje. Bandićeva udovica traži pomoć. Podsjećamo da je Milan Bandić preminuo pri seksualnom činu sa HDZ-ovkom Natalijom Špricom. Sad je njegova bijedna supruga ostala na samo 6.800 kuna mjesečno, te jedva plaća režije u iznosu od 6.000 kuna. Molimo sve građane s plaćama od 4.000 kuna i niže da izdvoje koju kunu za pomoć našoj dragoj Vesni, jer kako će ona živjeti u dvorcu koji troši 6.000 kuna režija ako joj mi ne pomognemo? Zlobnici će sad reći, nek proda tu nekretninu i neka ide živjeti u manji stan, ali to su samo hejteri kojima ne volimo davati previše pažnje. Da se nas pita, bilo bi fair da grad Zagreb plaća Vesnine režije i životne troškove, te da svakih par mjeseci renovira njenu kuću. Također bilo bi lijepo da joj mjesečno kapne 10.000 kuna da se nađe za crne dane.